Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanala Aura Centra. Ono što ćemo u današnjoj temi pričati, dati ću vam jedan savršeni savjet za sve vas koji imate mi problema sa jetrom i sa bubrezima. Govorit ću vam o jednom od najjednostavnijih i praktično jako malo poznatih načina koji značajno povoljno, a super su jednostavni, pomažu značajno boljoj funkciji naših bubrega i jetre. Puno puta sam na svom kanalu rekao da su bubrezi jetre, što veliki broj nas zna, oni sistemi filtracije onih nakupljenih otrova, toksina i sl. Međutim, i bubrezi jetre imaju nevjerojatne bitne funkcije za naše tijelo i za naš organizam. Sudjeluju u proizvodnji hormona, sudjeluju u normalizaciji, ne znam, visokog krvnog tlaka, sudjeluju u nevjerojatno broj funkcija, čak se računa, ne znam, jetra da ima po 500 funkcija ključnih za naše tijelo i za naš organizam. I zato nam je ključno da mi većinu našeg, ali praktično cijeli život, imamo funkcionalne jetru i bubrege i to uvijek možemo raditi na izuzetnom broj prirodnih načina. I ono što se zapravo u suštini u današnjem modernom svijetu događa, mi smo u jednom izuzetno velikom prolastu jako velikih broja oboljenja koji značajno negativno djeluju na funkciju naše jetre i naših bubrega. Mi upravo iz te perspektive govorimo o bolesti srca kao visoki krvni tlak, pa bolesti mozga, pa govorimo o zapravo dijabetesu, mi izuzetno loše se hranimo, jako malo spavamo, po izuzetno sam količinom stresa, imamo izuzetno veliki broj osoba ima prekomjernu tjelesnu težinu, manjak kretanja, manjak vježbanja, sve to nama u zadnjih 20 do 30 godina enormno negativno utječe na funkciju jetre i na funkciju bubrega. Rekao sam da svi mi njih znamo kao sistemi filtracije otrova, toksina, proizvode, rekao smo, hormone, ali značajnu utjecaj imaju na proizvodnju određenih vrsta i vitamina. Čak imamo situaciju vezane uz jetre i bubrega da kontroliraju tekućine u našem organizmu i ima, rekao sam, iznimno bitni funkcija. A šta mi možemo napraviti da naše tijelo, odnosno naša jetra i bubrezi puno bolje rade? Moja osobna preporuka će vam biti da mi redovito postite i da mi radite jedan post koji se naziva 24-satni post. Za veliki broj osoba koji to nikada niste radili, a veliki broj vas to nikada nije ni pokušao, vi morate mi znati jednu izuzetnu činjenicu. Mi kada često i redovito jedemo tijekom jednog dana, naše tijelo kontinuirano traži dakle energiju iz one hrane koju smo mi prije toga pojeli. Za lakše razumijevanje, ako ste mi recimo pojeli nekakvu večeru, recimo u 8 sati na večer, praktično 8, 10, 12 sati naše tijelo dobiva energiju iz one hrane koje je pojeo ranije. Međutim, kada on tu hranu nema, onda naše tijelo kreće u drugu fazu funkcioniranja, a to je nešto prije svega, na prvom mjestu vam dođe nešto što vam se naziva ketoza, a to je onaj dio energije koji naš organizam crpi iz naših masnih naslaga, a kada i taj dio prođe u jednom danu, a što se približavamo recimo 18, 20, 22 ili 24. satu, naše tijelo, ako ne ide toliki vremenski period, a u međuvremenu naravno konzumirate mi jako puno vode, čajeva ili recimo kave bez ikakvih dodataka, onda naše tijelo praktično se u potpunosti čisti od nakupljenih toksina, štetnih nakupljenih stanica. Jer morate mi jednu stvar znati. Mi kad duži vremenski period ne jedemo, naše tijelo, rekao sam, traži alternativne izvore energije. Prvi dio bude masne naslage, ali on jedva čeka da zagrabi one trošne stanice koje su se nama nagomilale na našem jetri, na našim bubrezima. To ćete me lijepo shvatiti. Mi vam u organizmu imamo izuzetno milijarde jako trošnih i stanica koje nemaju nikakvu funkciju, a ispod njih bi trebali rasti nove stanice koje će nama davati puno bolju funkciju našem organizmu. I to je ono što se događa i sa jetrom i sa bubrezima. Kreće reciklaža onih starih nakupljenih dakle stanica, naše tijelo se čisti od nakupljenih toksina i značajno poboljšamo funkciju našeg jetra i naših bubrega. Puno jednostavnije funkcionira jer naše tijelo se može više fokusirati na ostale organe, a kada ga toliko jednostavno ne hranimo. Jedan od onih jednostavnih načina upravo je da upostimo nekakvih 24 sata i upravo iz te perspektive ispiremo toksine iz našeg organizma i ako postite nema unosa ugljikohidrata, što znači da voda koju konzumirate može se koristiti za ispiranje tijela i obavljanje drugih zadataka osim probave, a rezultat vam je post koji na kraju krajeva puno jednostavnije jetra funkcionira, puno jednostavnije bubrezi, jer rekli smo, unosimo puno tekućina, a najbitnije nam je upravo voda.
I onda ispiremo sve ove situacije iz našeg organizma puno jednostavnije. Ubrzavate, dakle, sagorjevanje masnih naslaga, dobivate puno bolju energiju, vaš organizam bolje funkcionira, bolje srce, bolje mozak, vaš imunološki sustav je puno bolji, borite se protiv nastanka raka i puno toga imaju značajne zdravstvene blagodati, upravo 24-satni post. Kako ćete raditi većina vas? Ja bih vama preporučio, postoji jedan režim prehrane koji se naziva isprekidani post, ja sam o njemu puno puta pričao, za najlakše razumijevanje, to je ono kad 16 sati ne jedemo, pijemo samo tekućine, pravilne tekućine, a u 8 sati jedemo dva obroka. Ja bih se tu navikavao par tjedana ovako jesti, 16 sati ne jedem, u 8 sati jedem dva kvalitetna obroka, onda možda nakon jednog mjesec dana bi postepeno uvodio 24-satni post. I onda bi taj 24-satni post prakticirao većinu godine, barem jednom do dva puta mjesečno, i onda ćemo imati iznimne zdravstvene blagodati. Ja sam pričao u detaljima što radi 24-satni post za nas, molim vas, ovu emisiju morate mi pogledati na mom kanalu, imat ćete detaljan opis što radi 24-satni post za organizam, a danas vam upravo govorim o tome da možete itekako poboljšati funkciju i jetre i bubrega vi ako postite redovito. Još jedna napomena za kraj, svi vi koji imate teže kronična oboljenja, koje koristite enormne količine lijekova i vaš organizam je već u prilično velikom problemu, prilikom bilo koje novih režima prehrane, pa i 24-satnog posta, se morate posavjetovati sa vašim izabranim liječnikom. A svi moji dragi gledatelji, ukoliko želite ovakve zdravstvene savjete primati redovito sa mog Aura Centar YouTube kanala, molim vas ovdje dole ispod video zapisa, pretplatite se naravno na Aura Centar YouTube kanal i svaki dan ćete dobivati ovakve i slične informacije vezanih za poboljšavanje vašeg zdravlja. Hvala što me pratite, do druge teme, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, puno vas naravno interesira kakvi su to Aura Centar programi liječenja koji ja radim u mojoj ordinaciji sa mojim pacijentima. I prije nego što vam uopće zapravo nešto govorim o samome tome, moram vam reći kako sam uopće došao do tih metoda liječenja koje ja danas radim sa pacijentima preko 30 zemalja Europe i svijeta. Svake godine tisuće i tisuće ljudi dolazi na specijalna liječenja onoga što sam ja ovdje u ordinaciji sposoban, dakle, napraviti za sve moje drage pacijente. Ja vam preko 23 godine radim sa pacijentima i sad unazad 13. godinu imam svoju privatnu praksu koja se naziva Aura Centar za zdravlje iz Valpova u Hrvatskoj. I radeći svih ovih silnih godina sa izuzetno velikim brojem pacijenata, došao sam do ovih specijalnih metoda liječenja kojom ja specijalno radim u svojoj ordinaciji. Moja, naravno, glavna dio posla je uvijek bio i ostao fizikalna terapija, rehabilitacija. Dakle, sve one vrste bolesti što se tiču ortopedskih, reumatoloških, neuroloških i degenerativnih bolesti ili sportskih ozljeda, ja u svojoj ordinaciji uvijek tretiram sa najmodernijim svjetskim metodama što postoje. Ovo što vidite ovdje iza mene, to su najmoderniji svjetski aparati koji se koriste u fizikalnoj terapiji i rehabilitaciji i ja njih uvijek koristim u liječenju mojih pacijenata. Međutim, ono što mene zapravo izdvaja od svih medicinskih stručnjaka, ja bih rekao jako na široko, je moja sposobnost liječenja mojih pacijenata na prirodnim oblicima liječenja. Što je to zapravo Aura Centar programi, dakle, liječenja u mojoj ordinaciji? Ja ovaj koristim, rekao sam, najmodernije oblike fizikalne terapije na svijetu što postoje i za sve moje pacijente i za sve bolesti koje vas pate, a vi koji me pratite dugo vremena na YouTube kanalu ili možda se sad prvi puta možete saznati koje sve opcije, dakle, prirodnih liječenja ide za vaše vrste bolesti i oboljenja. I onda ja na kraju krajeva kombiniram za svaku vašu vrstu bolesti moderne metode liječenja, međutim za svima vama, za sve vaše bolesti imam mogućnost vam objasniti i educirati vas o najboljim prirodnim oblicima liječenja. Što konkretno vi za svaku vrstu bolesti koja god da vas na kraju krajeva muči, imate specijalne dodatke prehrane, specijalne minerale, specijalne vitamine i specijalno ophođenje za vaše liječenje.
I kako je to zapravo nastalo kod mene u ordinaciji, to je onaj dio posla što ja izuzetno dugo godina radim. Jednostavno kad sam počeo u svojoj ordinaciji, a sad ima dugi niz godina unatrag, dakle implicirati u radu sa mojim pacijentima prirodne oblike liječenja i uz ove moderne metode koje ja koristim u praksi, ja sam jednostavno došao do fantastičnih rezultata u liječenju svega onoga što ja tretiram u praksi. Ja sam danas u stanju izliječiti preko 90% najtežih oboljenja iz ovog moga dijela prakse. I zato svi vi koji želite i imate volju doći kod mene u ordinaciju, za sve što vas muči, a imate puno toga što sam već i pričao na mom YouTube kanalu i što znate, možda i što ne znate, kontaktirajte moj Aura centar. Ono što ću ja napraviti, ja ću vas lijepo primiti u svoju ordinaciju, uzet ću vas i vašu bolest, ili možda cijeli niz bolesti koje vi imate i krenut ćemo liječiti sa pravilnim metodama liječenja bez nuspojava. I to je ključ zapravo u liječenju bilo kojeg tipa bolesti koje vi dakle bolujete. Dakle, liječenje bez nuspojava je to ono što vam ja dajem u mojoj praksi. I ne samo to, kod mene će imati mogućnost dakle, krasnog smještaja i smještajnih kapaciteta. Vi kada dođete i naručite se u moju ordinaciju, ja ću vas krasno smjestiti u apartmane i apartmanski smještaj i ja ću se osobno potruditi vas izliječiti na najbrži i najbolji mogući način za sve ove bolesti kojim ja usko specijalizirano liječim u ordinaciji. I naravno sposoban sam za sve one ostale bolesti uvijek vam dati pravilnu zdravstvenu edukaciju. Jer moji dragi pacijenti, rekao sam, koji dolaze iz jako velikog broja zemalja i svijeta, puno puta u ordinaciju dolaze samo radi edukacije. Vezane za ovu ili onu bolest, a vi od toga nešto ste vidjeli na mom YouTube kanalu. I po najnovijem, eto, ovo je nekakve situacije koje su dovele do toga da ja uskoro gradimo nove smještajne kapacitete luksuznih apartmana za moje drage pacijente, to će biti, ja se nadam, sljedeće godine. A svi vi koji naravno želite doći kod mene i da se ja potrudim izliječiti vaše bolesti i oboljenja, kontaktirajte moj Aura centar na ove naše brojeve telefona u Hrvatskoj, ili kontaktirajte naš Aura centar na ove naše brojeve telefona u inozemstvu. I naravno, posjetite možda moju internetsku stranicu ili mi se javite putem Vibera ili Whatsappa, dogovorite termine i ja osobno ću se potruditi na najbolji mogući način izliječiti vaše bolesti i oboljenje.